nalazimo i zanimljivog sugovornika negdje iz doba Mirka Seljana. Han regresado a otros, pero los más han muerto. En Guanzana, aquí en la quebrada de Guanzanacha, en ese. Hay una quebrada Quirisneja, dice. Esa se Quirisneja para arriba. Arriba, ¿eh? Sí, arriba, por después. En que no se vivienda de la boca de allá, Pisco, allá es, allá de entrada, allá ahogados, veces por fuera. Članovi CEIK-a na posljedku su pronašli točnu lokaciju pogibije Mirka Seljana. Dogodilo se to kod potoka, koji je vjerojatno dobio ime po psovki koju je Mirko u ljutnji često koristio. Na povratku nas vodič dovodi do nama najzanimljivijeg mjesta. Kanjon je to potoka Pičko. Ta riječ iz priče Daniela Vaskeza otkriva nam cijelu tajnu. Da, tu se dogodio posljednji obračun posljednje Mirkove ekspedicije. Došao je do potoka koji nije mogao prijeći, bio je očajan, sukobili su se i sve je bilo gotovo, kažu izvješća. Malo oružja i puno očaja. Ove su stijene visoke oko 300 metara, a ta gorka riječ, ime ovog mjesta, koja označava moralnost izdajničke pratnje, zapravo govori sve. Neki izvori tvrde da je ubojica bio Amerikanac Patrick O'Higgins, drugi kažu da su se jednostavno pobili međusobno. Nakon bijega s lokacije domaći su se ljudi vratili. Nisu našli tijela, nisu našli ni kosti. 2 gringosa su nestala i zlato iz pojasnika Mirka Seljana. Današnjim rječnikom netko je očistio mjesto zločina. Vrijeme je pokrilo rane nestanka jednog plemenitog, a tako upornog čovjeka.